Nakon punih 8 godina izgradnje, otvorena je i posljednja dionica Dalmatine, 16 km od Vrgorca, čvora Ploče do Karamatića. Projekt je stajao 1,7 milijardi kuna. Na krajnjoj južnoj točki u Karamatićima čeka nas kolega Ivica Đuzel. Pa evo još jednom pozdrav našim gledateljima ovdje iz naplatnih kućica u Karamatićima pokraj Ploča. Ti nekih 20 km punog profila prema šengenskom prijelazu Metković Nova Sela, kao i ovdje na brzoj cesti prema Pločama, kao što se sama Katja rekla, stajalo je 1,7 milijardi kuna. Svečanost otvorenja bila je točno u podne. Resorni ministar petorici najsretnijih vozača čestitao je Božić i udjelio im NC za uspomenu, a kao što smo i nagađali i najavljivali svih ovih dana, odgodio je nastavak radova prema Dubrovniku. Evo izjave. Hoće li se raditi dalje prema Dubrovniku? Pa, naglasio sam dakle da sukladno osnovnoj i osnovne mreže Europske unije, dakle mi više nećemo sami graditi autoceste ako nemamo mogućnost sufinanciranja. Dakle mi prestajemo sa gradnjom autocesta. Ivice, što je bilo sa danas najavljenim prosvjedima? Pa najavljene veće prosvjede ovdje u Karamatićima spriječila je policija. Cijelo vrijeme bile su primjetne te pojačane snage MUP-a. Mještani nam tvrde da su bile najavljene čak i novčane kazne za one koje neovlašteno uđu na brzu cestu i to u rasponu od 5 pa čak do 20.000 kuna. Ipak održani su prosvjedi u Vrgorcu i upućena je jasna kritika HAC-u zbog politike zapošljavanja na tehničkom održavanju i na naplatnim kućicama. Prilog je pripremio Pero Štrbe. Nije bilo nikakvih ceremonija ni rezanja vrpci. Ministar Hajdaš Dončić u Karamatićima je podijelio prvoj petorici vozača ENC-ove za 2 vožnje Dalmatinom i na taj način otvorio dionicu autoceste od Vrgorca do granice BiH i odvojak brze ceste do Ploča. Ugodno i sretno. Ovaj ENC je fenomenalna stvar, autoput pogotovo. Sat vremena prije nego što su novoizgrađenom dionicom prošli prvi automobili, prosvjedovalo se u Vrgorcu i u Karamatićima. Traže zapošljavanje i ulaz na brzu cestu u Karamatićima. Vrgorčani su u jednom trenutku blokirali izlaz u tom gradu. Znači da nam ne šalju ljude koji su udaljeni odavde po 500 km, nego da se prvenstveno zapošljavaju domaći ljudi. Iz HAC-a stiže umirujuće objašnjenje. Prerazmjestili smo svoje djelatnike i to je privremeno. Znači natječaj za zapošljavanje možete očekivati negdje polovinom 2. mjeseca. Novoizgrađene dionice autoceste i brze ceste gradile se 5 godina i puno koštale. 1,7 milijardi kuna bez PDV-a. I na kraju ovoga javljanja samo dodajemo ono što će zanimati naše gledatelje, da je cijena za osobna vozila od Zagreba pa ovdje do Karamatića nadomak Ploča 228 kuna. Toliko za ovo javljanje.